Dragi naši gledatelji, evo nas i dalje na Korzu, i dalje traje bitka svih bitaka, naravno za lokalne izbore. Ovdje imamo najmlađega člana koji je najbrže prikupio, znači sve glasove koji mu trebaju. Čovjek je iz Matulja. Lijepi ti pozdrav, dobrodošao, evo i još jedanput kod nas u naš razgovor. Recite meni, je li bilo teško za skupiti glasove? Pa ne možemo reći da nije bilo teško. 450 potpisa podrške birača sa područja Matulja nije mala brojka s obzirom na niti 10.000 aktivnih birača. Ali evo, uspjeli smo, organizirali smo se na vrijeme, ljudi su izgleda prepoznali tu našu priču, našu mladost i evo. Svega u 4 dana. Reci mi oko jednu stvar, znači ti si 23 godine. Tako je. Tvoji prvi neki zamjenici su malo stariji ili mlađi od tebe? Stariji i iskusni, mogu reći. Mi u Matuljima imamo jednog zamjenika, za razliku od grada Rijeke. I moj zamjenik je Darko Juričić, predsjednik mjesnog odbora Šapjana. On već ima nekih malo iskustva u toj ima iskustva i tako, dobro. Vodama. Reci mi kako to da si išao u političke vode i da li te je recimo strah toga, znaš ono prvi put čovjek dođe nešto u sve to skupa, pa eto kako to izgleda? Pa evo iskreno da me strah vjerojatno ne bi bio tu di jesam. Bogu hvala, evo i ja sam i član županijske koordinacije Mosta, sada sa samo 23 godine kandidat za načelnika, tako da evo, ne mogu biti sretni u ovom trenutku. A zašto sam ušao u sve to? Jednostavno se više nisam htio miriti sa tim činjenicama da moji vršnjaci odlaze van samo zato što ih ovdje niko ne doživljava. Mislim da mlade općenito u Hrvatskoj, a pogotovo u našoj Primorsko-goranskoj županiji i gradu Rijeci možemo reći, nema nekoga ko će ih kvalitetno zastupati. I onda sam tu vidio negdje svoju priliku gdje stvarno vjerujem da mogu to iznesti na svojim leđima. Pogledaj, 23 godine, znači kandidiraš se za načelnika Matulja. Znaš što mene zanima? Sada dođu građani Matulja i podržate i kažu evo ti ćeš biti naš sljedeći načelnik. Što sad? Znači imamo cijeli niz fora stvari. Ne znam, ljudi koji ne znaju, mislim kaže se Matulji, a ne ono kada znaju reći naša nacionalna televizija Matulji. Jer te to izživcira ovdje, kada kaže Matulji. Pa ja govorim, bože milije. Matulji su, da? Znači Matulji, to ovo smo riješili. Nekako turistički gledajući, kada bi ja sad trebao turiste dovesti kod tebe u Matulje, što bi trebalo vidjeti i što je to fora da dođemo u Matulje? Pa evo, što se tiče onog nekog zimskog turizma, ajmo reći, tu smo dosta dobro pokriveni. Imamo tu zončarsku smotru, tradicionalnu, koja uvijek privuče veliki broj ljudi i to je stvarno jedna manifestacija do koje se drži u našem kraju baš jako lijepo i to svake pohvale. Ali što se tiče jednog turizma, mislim da možemo puno više napredovati. Konkretnije u našem izbornom programu je revitalizacija zapuštenih javnih objekata. To je primjerice planinarski dom Lisina koji ima jako veliki potencijal kada bi u suradnji sa TZ Opatijom, TZ Matuljima napravili neku bolju, kvalitetniju ponudu turističku, kada bi se tamo doveli planinari, postoji čak mogućnost nekakvog rehabilitacijskog jahanja. Svašta nešto se tu da izvest, ali nažalost dom ko dom propada. Meni ti padaju dvije stvari ovako. Uvijek kad idemo u Matulje idemo kupiti neke najbolje kolače. Kažu svi tamo su ti najbolji kolači, to je evo, jedna od stvari za Matulje dobra. A druga, imate i željeznički kolodvor koji je prije svega povijesno zanimljiv zbog same Opatije, su tamo dolazili iz Beča. To je bila zadnja stanica, tako? Tako, da, ja mislim da je, da. Iz Beča kad se išlo za Opatiju. Ali tamo imate i dobru klopu isto. Hrpa ljudi dolazi tamo pojesti nešto. Realno Matulje su jedan predivan kraj za život. To onaj ko živi u Matuljima će vam to potvrditi, onaj koji ne živi mora iskusiti. A što se tiče, evo, konkretno željezničke stanice koje si spomenuo, nažalost tu imamo puno problema. Tu stvarno vidimo da na nacionalnoj razini je dosta zanemareno općenito te hrvatske željeznice i stanice na području PGŽ-a, pa tako nažalost i u općini Matulje. A reci mi, da li bi vam trebala neka bolja malo linija povezanost? Rekli su mi ljudi sad kad je bila pandemija i kad se gradilo sve skupa da su koristili željeznicu da idu baš iz Matulja u Rijeku raditi i nazad. Da je to bilo dosta zgodno, jako brzo Rijeka Matulje. Zgodno je, apsolutno. Mislim da je 10 do 12 minuta maksimalno vožnje. Je li dovoljno broj linija ili treba više, to ne kužim? Nažalost, jako malo linija. Realno jedino teretnih nešto više, putničkih svega 3-4, ako se ja ne varam, ne želim griješiti dušu. Tu definitivno treba bolja povezanost, ali što je još bitnije, trebamo bolju povezanost javnog prijevoza što se tiče autotroleja i autobusa. Znači ljudi iz ovog gornjeg krasa, mi ga tako zovemo, iz zaleđa Matulja imaju jako slabu povezanost i stvarno ljudi muku muče s time ako nemaju osobne automobile. Osobne automobile. Vi kod vas se proizvodi kava dobra u Matuljima, imamo, da, pa tako i to. I u biti imate sve, jel tako? A se proizvodi neka ovako piće, malo isto vina? Imamo i to. Imamo, evo baš je sada vina Kvarner. Kvarnera su sada napravili kao svoje neko udruženje gdje imamo zvonejsku jarbolu koja je to autohtono piće i zaista sve pohvale i mi kada dođemo na vlast, definitivno ćemo nastaviti poticati takve stvari. Poticati takve stvari, odlično. Dobro, idemo ovako politički. Što to znači sada, recimo, koliko ti sad pobjediš, načelnik si, koliko vas ima u vijeću i kako ide odluka?
Pa ovako, znači, ja bi postao tada načelnik, Darko moj zamjenik, a u vijeću bi bilo 15 vijećnika. Odluke, to je slično koji na gradskoj razini, dakle, sve se mora donijeti na koncu u samom vijeću i tu ako ne postoji većina, bojim se da će biti teško donositi neke stvari jer mislim da još uvijek nismo dovoljno promijenili tu paradigmu politike, da moramo raditi zaista u korist svih sumještana općine Matulji, a ne gledati tko je u kojoj stranci i tko što promovira na neki način. Rijeka ima 1,1 milijardu kuna proračun, Županija 1,3 milijarde, to je stvarno jako ogroman novac. A koliko imaju Matulji? Evo, vjerojatno će se ljudi prilično začuditi, ali Matulji vam po ovogodišnjem proračunu iz 2021. godine ima čak 75 milijuna kuna. Odlično. To je prilično velika brojka, a što se samog proračuna tiče, mi smatramo da se nekontrolirano troši, odnosno da postoje prevelike oscilacije. Konkretno jedna zgoda, 2016. godine je općina Matulji došla do bankrota radi, da ne želim biti previše grub, ali nesposobnog trošenja proračunskih sredstava, što je definitivno isto jedna od naših točaka programa koje moramo ustabiliti. Ti si inače i sportaš, igraš nogomet, tako? Igrao jesam, sad sam to morao malo i sudio nogomet isto, svašta nešto. Odlično. Kako si zadovoljan sa nogometnim terenom, kakav je on u Matuljima i općenito sportske dvorane ili tako nešto? Tako je, sportsku dvoranu imamo nedavno izgrađena. Na početku je bilo nekakvih tu problema oko prokišnjavanja i slično, ali vidim da su najbitnije ono da su građani zadovoljni, da su sumještani naši zadovoljni, to je onda u redu. Znači da je projekt uspio. Što se tiče terena za nogomet koji imamo u Munama gdje igra NK Matulji, svakako bi dobro došla jedna revitalizacija, malo poboljšati sve to, ali evo... Što nije dobro? Pa teren ili... Općenito, baš sam bio pred neki dan kad smo bili na terenu, odnosno prije ovog lockdowna, kad smo bili na terenu u Munama, vidjeli smo da je taj teren dosta i grbav, baš su neki klinci tamo igrali prvenstvenu utakmicu, dosta to i odskače lopta, znači očito nije kvaliteta najbolja, a i okolo su neravan je teren, to bi valjalo malo popraviti, promijeniti. Kažu da Hrvati jako vole tenis, u cijelom području naše županije ima jako malo tenis terena ovdje u Rijeci i okolici Rijeke, možda neki tenis teren u budućnosti? Imamo i to. Znači, Matulji imaju i to, tenis klub Rukavac. Dobro. Imamo, tamo se isto mogu igrati termini. Ja sam nekoliko puta čak išao sa svojim vršnjacima tamo igrati tenis i mogu reći jedan tenis teren ili više? 2 otvorena i 1 zatvoren, ako se ne varam. Uglavnom i još uz to imaju i u balonu malo nogometni teren. Tako da stvarno lijepo, ali tu ne mislimo stati. Ali moramo pohvaliti vaše dentiste, imate odlične dentiste, je to u samom središtu grada? Imamo, da, taman zapravo na ulaz u same Matulje imamo privatnu polikliniku, ali ono čime se definitivno Matuljci ponose je taj zdravstveni centar. Dakle, mi smo uspjeli napraviti jedan, nazovi mali KBC unutar naše općine koji zaista pruža mnogo mogućnosti i onda ljudi ne moraju baš za sve stvari otići do Opatije ili do Rijeke jer mogu, praktički pred kućom obaviti zdravstvene preglede. Tako je. Shopping centri, to ste zadovoljni, to je to, neće se više graditi novih, imate dovoljno svega? Pa evo, upravo je u izgradnji novi centar Plodina na cesti Dalmatinskih brigada, a navodno bi trebao na području sadašnjih Plodina doći Eurospin. Mislim da je to više nego dovoljno, imamo sva 4 najjača, ajmo reći, lanca tih trgovačkih lanaca unutar općine Matulje i mislim da je to dovoljno. Da, imaš ovako kao mlad čovjek neke otkačene ideje. Naši ljudi kažu da sagradit ćemo normalne sportske dvorane, bolnice, kuće i to, ali recimo ne moraš to ostvariti. Ali recimo da baš ti neko kaže što bi ti želio da možeš stvarno da napraviš i to, onako da nešto otkačeno, da svi idemo to vidjeti u Matulje. Što bi to bilo? Pa ovako, kao prvo volio bi napomenuti da ono što smo mi obećali kao most, kao općinski ogranak mosta u Matuljima, mi smo obećali nova lica, neokaljanu prošlost, čisto i hrabro srce i jasne ciljeve. Dakle, mi ne želimo obećavati brda i doline poput i nekih mojih protukandidata koji su zaista malo nerealni ili što vidimo općenito u Hrvatskoj. Autobusni kolodvor, recimo kod nas u Djeci, to je najveća fora, da, to je već 20 godina. U tom nekom rangu mi to ne želimo obećavati, mi želimo obećati ono što možemo ispuniti, a to je ono što mi možemo ispuniti. A što se tiče nečeg okačenog što još ne postoji... Recimo da to nećeš moći nikad ispuniti, ali ono kao želja. Pa čak se i može ispuniti, a vjerujem da bi zaista bilo
zanimljivo prvo našim sumještanima u Matuljima, a onda i cijeloj Hrvatskoj, mi želimo napraviti također autonomiju mjesnih odbora kao što radi Marin Miletić u Rijeci. Dakle, želimo svakom mjesnom odboru ponuditi veća financijska sredstava kako bi oni mogli imati veću autonomiju u donošenju nekih odluka unutar svoje male zajednice. Jer ti ljudi najbolje znaju što njima u maloj zajednici nedostaje. Dobro, a pazi, nisi mi odgovorio. Znači, Eiffelov toranj je napravljen da bude nešto totalno fora. Kip slobode u New Yorku također isto. Sad imaš novaca kako god želiš, možeš u Matuljima napraviti neku totalnu ludicu. Šta bi ti radio? Dobro pitanje, ja mislim da bi se puno toga moglo napraviti, ali evo, primjerice mi u našem programu imamo također Dom Permani, koji je isto jedan od objekta koji je zapušten i ne iskorištava svoj pun potencijal. Tamo bismo voljeli napraviti jednu novu rekreacijsku zonu gdje bi mogli se igrati nogomet, teretanica nekakva, bar, znači za naše ljude u onoga kraja da mogu negdje opustiti mozak i razonodu svoju ispuniti. Odlično. I evo još zadnje pitanje, zabava je najvažnija stvar za sve građane i ako nemamo taj ventil gdje se možemo zabaviti negdje, nekad su to bile stalno diskoteke, klubovi gdje se mogli otplesati nešto i tako, cijela naša županija ima veliki problem da stari ljudi nemaju gdje otići plesati valcer, zajedno malo pola sata plešeš, pola sata razgovaraš s svojim prijateljima, niti mlađi više nemaju nekakvu diskoteku gdje se mogu lijepo ljudi isplesati. Da li bi ti nešto otvorio u Matuljima gdje stvarno ljudi mogu imati kao zabavni nekav dio gdje se možemo opustiti do ranih jutarnjih sati? Pa naravno da bi to bilo idealno kada bi se moglo, no međutim smatram da trenutno to u Matuljima nije jedan od najvećih problema koje moramo rješavati. Prije svega mladi u Matuljima nemaju potencijala, nemaju perspektivu ostati u tim Matuljima, to je najveći onaj problem koji nas muči općenito u Hrvatskoj, ali evo ja pričam konkretno za Matulje. Dakle, smatram da moramo pružiti mladima prvo one glavne egzistencije, to su kuća, posao. Tu kaskamo jako. Kuća znači da ćete pomoći na nekakav način da ljudi dođu do stanova? Evo primjerice POS-ovi stanovi su i sada u planu, no u planu su u jednom kraju gdje vi doslovno nemate jednu trgovinicu gdje možete kupiti najpotrebitije stvari poput, ne znam, kruha, mlijeka i slično. Znači moramo prvo složiti neke uvjete za te mlade ljude da bi mogli tamo živjeti. To posao, stan posao, tako? Apsolutno. To je to. Dobro, gledaj, u svakom slučaju vjerujemo u tome da ćeš ti uspjeti postati načelnik gore. Mislim da će to biti jako zanimljivo sve skupa. Mi se samo nadamo otvoreno da će biti jako otkačenih ideja, jer samo otkačene ideje privlače ovako sve nas i turiste i tako, i da bude više veselja onako, jer danas... Pa svakako ćemo poslušati i protukandidate, jer sigurno imaju dobrih ideja. Znači, danas gledamo sve političare, svi su nešto ozbiljno, ja ne kužim uopće zašto, šta im je to 21. stoljeće, ko da nema zafrkanci, svi se boje, kužiš ovo. Ne, pa stvarno mislim da moramo mijenjati tu paradigmu politike i zato moramo privući mlade u tu istu politiku, upravo zbog takvih šašavih ideja, kako kažeš. Tako, da bude fora, šareno, neki pogriješimo, ali daj samo da neka dobra ideja. Ljudski je griješiti. Tako je, to je to. Gledaj, tebi želim puno sreće, naravno želim ti isto također da ljudi razumiju tvoje pogreške koje će biti naravno kao i tvoje moje od svih nas koji tek ulazimo unutra, da ne budu baš onako naša čingrizevi, ako nešto malo... Pokušat minimizirati, da. Tako je pogriješimo, bitno je tako da ćemo mi pošteni, da nećemo krasti, to je to, evo. Tebi želim puno sreće, naravno, i tebi tvojim dečkima gore, čestitam još jedanput da vi ste prvi u županiji skupili potreban broj, što znači da su građani prepoznali vašu vrijednost i da su vam došli svi dati svoj glas i to je to, i tako samo nastavi dalje. Hvala lijepo. Pozdrav. Lijep pozdrav.